Gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca i rukovodstvo košarkaškog kluba Novi Pazar primio je predsjednik Košarkaškog saveza Turske Hidajet Turkuoglu. Na sastanku je bilo reči o razvoju ovog sportskog kolektiva i saradnje sa privrednicima iz Turske, kao i tamošnjim klubovima. Na poziv gradonačelnika Biševca Hidajet Turkuoglu će na početku prvenstva posjetiti Novi Pazar. Iznenađeni smo srdačnim prijemom od strane najvećeg sportiste poreklom iz Sandžaka, gospodina Turkuoglua. Sastanak je bio konstruktivan i efikasan. Dogovorili smo saradnju koja će znatno unaprediti kvalitet i doprineti uspehu omladinskog košarkaškog kluba Novi Pazar, kazao je direktor kluba Međedović. Prvi rezultati ovog sastanka vidjet će se već u oktobru, nakon posete predsjednika Turkuoglua našem klubu i Novom Pazaru, izjavio je Međedović.